tako da on nije se ponašao nikako loše pre vas stvarno. Da nije htio uzeti za ženu. On je nju htio uzeti za ženu, no ona nije htjela biti s njima zato što je bila navodno preružna. Ja sam njim onaj dan osobi rekao da sad neću uveći za Savka. A zašto onda njegov otac sa njim nije rekao, zašto bi ja to njim trebala reći? Zar nemaju otac i sin njih dobar odnos? Sjale, krm je brže počela teći. Nešto da nikad nisam osjetio u svom životu. Mama izbora, ona mi će. Ali znala sam da je naša se ljubi samo zato što je bila nalet na mene. To ste vidjeli onog dana kad je Savko nestao? Vidjela sam hrpu ljudi kako dobacaju jedni drugima da idu kod Stane. Jer misle da je vještica sa štapovima, sa vještio i krđim. Ja sam sve njih zaustavio jer mislim da stvarno je u redu da tako nešto da tako neke odluke donošaju da mislim da je vješica, a uopće da stvarno nije. Savko je jako moj dobar prijatelj. Ja i on smo jako bliski već godinama, ja sam ipak malo stariji od njega, on je dobar dečko. Ali to nema nikakve veze s njim. Njih dvije nisu apsolutno ništa napravile. Marko se samo zaljubila u njegova oca, a on se i dalje nije mogao to prihvatiti. To nije njihovo. Nisam ti baš te Salka poludio. Ja sam se samo zaljubila. Salka sam gledala više kao prijatelja. Da, na početku možda jesam mislila da će biti nešto između nas, ali ne sam ja ostala sa Salkom, s vremenom bi se morala udati za njega. Živjela bih nesretan život, morala bi lagati, a ja lagati ne znam i ne želim. Naša djeca bi bila nesretna kad bi vidjela da se njihovi roditelji ne slažu. E tek tada bi Salko poludio. Ja nikoga nisam htjela povrijediti, ali istina je da je Salko bio djetinje za mene. Ja mislim da bi se pravi muž trebao poigrati sa njom, a ne ona s njime. Dakle, sud je na temelju dokaza i iskaza svjedoka donio konačnu odluku. Prema optuženici koja tereti gospođu Marku kao jedinu krivu za Salkovu bolest. Sud je optužuje na 10 godina zatvora te 2 tjedna brisanja ploče. Ne. Na odluku suda optuženica ima pravo žalbe u roku 15 dana, a do tada će biti iz pritvora premještena u bliži zatvor, u Babinoj Gredi, gdje će se obilazeći 2 puta tjedno liječiti od bolesti i zaljubljivanja u starije muškarce. Izvršavanje kazne kreće od dana kada je gospođa Marka